kao Groc. C kao Cipela. D kao Drvo. E kao Elefant. Još nije. Nemoj. A čekaj malo. F kao F kao Valina. G kao Gala. H kao I kao Igled. Izvoju. Evo. Ja. J kao Jača. Jača. tako je. Je kao jača. Bravo. K kao Kuća. Laka luka. Makao. Majke. Nekao. noga Oka. oko Bakao. priča Kokao. question Rekao. ruka Sekao. svijet Tekao. tiho Uka. uho Bakao. Valentina Zapala. word Iskao. xilofon Islan. Islanka. yellow Si. zlato